Hrvatski vojnici, pozdrav domovini! Pozdrav! Tišini, prisjetimo se i odajmo počast svima koji su svoje živote položili za domovinu. Neka im je vječna slava i hvala. Gospodo, dobrodošli na svečani prijem predsjednika Republike i vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga Republike Hrvatske u prigodi obilježavanja Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja, te 29. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. U ovoj svečanoj prigodi osobita nam je čast u ime predsjednika Republike i vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga Republike Hrvatske pozdraviti. Ovdje nazočne članove obitelji i prijatelje poginulih, nestalih i preminulih hrvatskih branitelja, hrvatske ratne vojne invalide, hrvatske branitelje i članove njihovih obitelji, te sve ratne zapovjednike i sudionike vojno-redarstvene operacije Oluja. Potpredsjednike Hrvatskog sabora, gospodina Ivana Benamu i gospodina Sinišu Hajdaša Dončića, načelnika glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, general pukovnika Tihomira Kundida. Izaslanika potpredsjednika vlade i ministra obrane i ravnatelja uprave u Ministarstvu obrane, gospodina Ivana Jušića, te izaslanika potpredsjednika vlade i ministra hrvatskih branitelja i ravnatelja uprave u Ministarstvu hrvatskih branitelja, gospodina Dinka Tandaru. Predstavnika Ureda Vijeća za nacionalnu sigurnost gospodina Valentina Franjića i ravnatelja Vojne sigurnosno-obavještajne agencije brigadnog generala Ivana Turkana. Direktora glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, zapovjednike grana i zapovjedništava, načelnike uprava glavnog stožera, zapovjednike postrojbi te sve nazočne časnike i dočasnike Hrvatske vojske. Savjetnika ministra unutarnjih poslova gospodina Zdravka Janića, državnog tajnika gospodina Tomislava Bilandžića, kao i članove kolegija glavnog ravnatelja policije i načelnike policijskih uprava. Vojna ordinarija Juru Bogdana. Sve ovdje prisutne predstavnike tijela jedinica lokalne i područne samouprave, ravnatelje uprava i predstavnike Ministarstva obrane Republike Hrvatske, dosadašnje ministre obrane i unutarnjih poslova, te dosadašnje načelnike glavnog stožera Oružanih snaga i glavne ravnatelje policije, predstavnike Hrvatskog generalskog zbora, sve umirovljene generale i admirale, časnike i dočasnike Hrvatske vojske, kao i sve umirovljene policijske službenike. We thank all representatives of the military and diplomatic corps accredited in the Republic of Croatia for coming to tonight's ceremony. Pozdravljamo i sve odlikovane, promaknute i pohvaljene, kao i predstavnike braniteljskih udruga proizašlih iz Domovinskog rata i udruga veterana postrojbi Ministarstva unutarnjih poslova i Oružanih snaga Republike Hrvatske. Koristimo priliku pozdraviti sve pripadnice i pripadnike Hrvatske vatrogasne zajednice, Hrvatske gorske službe spašavanja i civilne zaštite, Oružanih snaga, policije i drugih žurnih službi koji sudjeluju u akcijama gašenja požara, zaštite imovine i ljudskih života. Iako većina nije večeras s nama ovdje, s nama su u našim mislima. Hvala im na svemu što rade za Hrvatsku. Četvrtog
kolovoza 1995. godine u 5 sati sinkroniziranim djelovanjem Hrvatske vojske i policije duž crte bojišnice duge gotovo 600 km započela je vojno-redarstvena operacija Oluja s ciljem oslobađanja okupiranog teritorija Republike Hrvatske. Napadne operacije započele su istovremeno na smjerovima Bosansko-Grahovo Knin, Josipdol, Plaški, Bihać, Petrinja, Hrvatska Kostenica i Karlovac, Slunj. 5. kolovoza 1995. u 9 sati 43 minute na Kninskoj tvrđavi zavijorila je hrvatska zastava, što je značilo oslobođenje Knina. U nastavku Oluje slomljen je otpor neprijatelja na Banovini, Kordunu i u Lici, te hrvatske vojno-redarstvene snage izlaze na međunarodno priznatu granicu između Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Spajaju se sa snagama armije Bosne i Hercegovine, čime je deblokirana i bihačka enklava koja je prijetila sudbina Srebrenice. Jasne političke strateške smjernice, jasno zadani ciljevi i svrha operacije rezultirali su 7. kolovoza 1995. u 18 sati uspješnim završetkom vojno-redarstvene operacije Oluja. Nakon 85 sati oslobođeno je okupirano područje Republike Hrvatske od Jasenovca do Dinare, ukupne površine 11.000 četvrtnih kilometara, a dva dana kasnije, 9. kolovoza 1995. cijeli 21. korpus Srpske vojske krajine predao se hrvatskim snagama. Ovo je detaljno planiranoj, kvalitetno pripremljenoj i briljantno provedenoj operaciji prethodile su operacije Zima 94, Skok 1, Bljesak, Skok 2 i Ljeto 95, kojima su hrvatske snage dovedene u povoljan položaj za početak i uspješan završetak operacije Oluja. Skoro 30, nekad mladići i dječaci, sad još uvijek ljudi u snazi koji nisu rekli svoju zadnju ili predzadnju u životu i karijeri, pred kojima još stoje godine u kojima će moći i raditi i svjedočiti onome što se dogodilo snagom volje, pameti, kao što je rečeno, sinergije, političke odlučnosti, želje i volje da se oslobodi zemlja. Danas smo imali prilike svjedočiti jednom sličnom činu u kojoj se doduše nije gubila glava, ali se stjecao ponos i čast, a to je pobjeda naših veslača u nevjerojatnim okolnostima na olimpijadi. Koristim ovu priliku da im na tome čestitam od srca, jer to je bila posebna pobjeda. Današnji dan... I dao Bog da naše pobjede u budućnosti budu upravo takve, bez oružja. Ali ukoliko ne bi bilo tako, tu je hrvatska vojska. I tu su svi hrvatski građani spremni da svatko na svoj način i svakako ne, svatko na isti način i svatko sa istom snagom i zaslugama doprinese obrani zemlje. Jer prije 30 i više godina neki, kažem, mali broj dobrih ljudi, malo dobrih ljudi, su ipak prednjačili. Danas, kao članica NATO-a, Europske unije, ali prije svega kao moderna hrvatska država koje su ta sve, sva ta savezništva i prijateljstva, samo jedna dobrodošla nadgradnja, i neću reći ništa više, jer to nije malo, ali ne više od toga, mi opet ponovno u nesigurnom svijetu moramo razmišljati o sebi, o svojim potrebama, o svojim dosezima i o svojim mogućnostima. Hrvatska vojska je tema o kojoj se itekako treba razgovarati u hrvatskom društvu, jer ona nije nikakva otuđena sila ili udaljena sila, kao što je to na kraju postala Jugoslavenska narodna armija, ako ikada je bila narodna. To je narodna vojska, vojska hrvatske države, hrvatskog naroda. Njezine potrebe trebaju biti javno raspravljane i odluke donošene Sina i Red Studio s pameću i sa odlučnošću da se provede. Dodirnut ću se jedne ili dviju tema koje su aktualne, ne ovih dana, nego su aktualne stalno. Mi smo prije više od 15 godina odlučili da ćemo graditi profesionalnu vojsku. Isključivo profesionalnu vojsku. Zadatak težak i izazovan za zemlje veće i bogatije od Hrvatske. Da ih ne nabrajam. Taj posao nismo temeljito ni započeli, sigurno ga nismo pridali kraju jer je dugotrajan, skup i opet skup. I sada se razmišlja da se ide u pravcu vojne obuke, odnosno kako se to popularno kaže, vojnog roka. U tome sam spreman kao vrhovni zapovjednik,
slušati i pratiti pametne i obrazložene inicijative onih koji se za to zalažu u nadi, u uvjerenju da to rade u dobroj vjeri i da znaju šta govore, ali taj razgovor mora trajati. Ne možemo se odreći bez puno razmišljenja i pripreme nečega što gradimo 15 godina, uložiti resurse u vrijeme da bismo dobili nešto za što u stvari još ne znamo što je. To nisu teme koje se mogu tretirati od izbora do izbora, kako kome odgovara, to su teme o kojima se ozbiljno mora razgovarati, kaže se često sa strukom. Da, vojska je struka. Vojska ne donosi odluke, ali se i tekako pita prije nego što se ide u neke dalekosežne odluke. Vojsci treba sredstava, treba opreme. Sve to strahovito puno košta i kada se priča i piše u sredstvima javnog priopćavanja, a to netko govori u ime vlasti, da vojsci treba ovo, da će se nabaviti ono, da se radi na nabavci treće ili četvrte stvari, onda su to stvari koje trebaju doći iz vojske, prijedlozi i iskazane potrebe, ne iz politike. A ja za neke od takvih stvari, za takve potrebe ne znam, bez obzira što sam vrhovni zapovjednik. Sve ovo govorim zato da skinemo tabu sa teme vojske u javnosti, to je hrvatska institucija, i da otvoreno razgovaramo o stvarima koje su nam važne i u koje ulažemo unaprijed generacijama. Hrvatska vojska se mora obučavati cijele godine, imati vježbe. I tu je vojska, odnosno struka, glavni stožer i zapovjedništva ključna. U 5 godina ili skoro 5 godina kao predsjednik Republike, vrhovni zapovjednik, nisam nikada, niti mi je palo na pamet, ulaziti u itinerer, raspored i dinamiku tih vježbi, kada, kako i gdje. Postoje godišnji planovi koji su vrlo precizni. Nisu nastali ni u mojoj glavi, ali Boga mi nisu ni u kabinetima političkih stranaka, nego u vojsci. I kad se pokušavaju preko noći donositi odluke da se nešto prilagodi ovom ili onom datumu, to nije dobro. I to neću dopuštati. Hrvatska vojska će vježbati i provoditi vježbe i pripremu. Od Umaka do Prevlake, uključujući i Prevlake. Ali to neće raditi mimo propisanih i donesenih planova i odluka, mimo postojećeg zapovjedi, mimo zapovjednog lanca, a pogotovo ne na kilometar od plaže na 1. kolovoza u sred turističke sezone, a to je djelatnost od koje, nažalost, previše živimo i previše svojih nadanja ulažemo i polažemo na turizam. To su ozbiljne teme i prema njima se moramo ponašati kao ozbiljni, odgovorni, znam da ovo zvuči jako nabijeno i moćno, ali kao odgovorni domoljubi, kao ljudi koji za ove stvari odgovaraju. Zalagat ću se kao i uvijek do sada da Hrvatska vojska dobije najbolje i najviše od onoga što može dobiti, ali ne da to mi smišljamo, kad kažem mi, tu ubrajam i sebe, jer sam dio hrvatske politike kao hrvatski predsjednik, i da nekome sugeriram šta bi trebao kupiti i nabaviti i od koga. To nije naš posao. Ovo su misli koje sam htio podijeliti i stavovi, ne samo misli. Jer misao bez stava u politici ne znači puno. Kavanska je. Abstraktno. Podijeliti s vama i s hrvatskom javnošću pred dane koji nas čekaju, dane ponosa i slave velikih pobjeda hrvatske vojske koje su se dogodile prije skoro 30 godina i u kojem je jedna velika, u početku u stvari vrlo mala i moćna grupa ljudi narasla do jedne respektabilne i ozbiljne vojske koja je nošena domoljubljem i pameću i brigom za čovjeka i za glavu svakog vojnika, na kraju kombinacijom znanja, pameti, lukavstva i sreće, jer bez sreće ništa, oslobodila Hrvatsku koju mi danas gradimo sa promjenjivim uspjehom, ali sa dobrim željama i nadam se sa iskrenim nastojanjima. Još jednom čestitam vam dan pobjede i domovinske zahvalnosti, s posebnom zahvalnošću onima kojima smo najzahvalniji, a to su oni koji su oslobodili Hrvatsku i oni koji su u tom naporu negdje zastali i koji smo izgubili, ali ih nikada nećemo zaboraviti. Domovini vjerni. Okay.
su vam oči mutne od dima. Doprinos razvitku i ugledu Republike Hrvatske i dobrobiti njezinih građana odlikovani su pukovnik Hrvoje Vrdoljak, gospodin Mićo Bičanić, gospodin Anthony Kurta, odlikovanje preuzima gospodin Vitomir Burču, gospodin Vitomir Burču, gospodin Zvonimir Madunović, gospodin Nikola Banjanin, gospodin Tihomir Kmet, gospodin Tomislav Antolović, gospodin Zvonko Rajić, gospodin Damir Ištuk, gospodin Dražen Rosin, gospodin Milan Sekulić, gospodin Marinko Matičević, gospodin Miroslav Kovačić, Domovinskog rata za sudjelovanje u Domovinskom ratu odlikovani su gospodin Dragan Troskot, gospodin Pero Grošeta, domovinske zahvalnosti za časnu i uzornu službu odlikovani su pukovnik Ivan Grgić, bojnica Tatjana Šolaja,
bojnik Krešimir Šubika. Bojnik Mario Vukadin. Satnik Boris Miletić. Gospodin Željko Knezić. Medaljama Bljesak, ljeto 95. i Oluja za sudjelovanje u vojno-redarstvenim operacijama odlikovan je gospodin Goran Pernjek. Pozivamo generala pukovnika Tihomira Kundida, načelnika glavnog stožera Oružanih snaga Republike Hrvatske, da se pridruži predsjedniku Republike i vrhovnom zapovjedniku Oružanih snaga, jer slijedi svečano uručenje počasnih činova, promaknuća i pohvala. Temeljem Ustava Republike Hrvatske i Zakona o službi. Temeljem Ustava Republike Hrvatske i Zakona o službi u Oružanim snagama, predsjednik Republike Hrvatske i vrhovni zapovjednik Oružanih snaga donio je odluku o dodjeli počasnih činova brigadnih generala. Čin počasnog brigadnog generala dodjeljuje se brigadiru Damiru Tomljanoviću Gavranu, posmrtno. Učin pukovnika promaknuti su bojnik Luka Dodik.